Poštovana gospodo, srdačno vas pozdravljam u ime obitelji pokojnog Stjepana Crnogorca kao njegova rođena sestra, kojega je slovenska UDBA otela u Salzburgu. Mučila ga i divljački ga usmrtila. Znam da ste mnogi o ovomu mnogo čuli i čitali u vašim dnevnim listovima i više manje vam je toga poznato. Ipak, spominjem vam da smo zbog pokojnog brata Stjepana 42 godine doživljavali mnoge duševne boli, patnje, nesigurnosti. Kroz sve te godine uvijek smo se pitali gdje i kako je nestao naš Stjepan. Što mu se dogodilo? O njemu nismo nikada ništa čuli. Bratova otmica je UDBIN zločin nad našim bratom Stjepanom. Od 1972. do 2013. godine sve to bila dobro čuvana UDBINA tajna. Nakon 42 godine ona je razotkrivena i objelodanjena. Kad smo čuli vijest, to je bilo 5. studenoga 2013. godine u 13 sati i 15 minuta, da su u slovenskoj pismohrani pronađena mnoga vjerodostojna pisma o otmici i usmrćenju našega Stjepana, mi smo njegove sestre i njegova braća to doživjeli kao da se to događa sada, ovih dana i ovih mjeseci. Za nas je ovo naša nova duševna bol i patnja. Gledamo i slušamo bolnu istinu o našemu bratu. Bol nam razdire dušu. O svemu što se događalo, mnogo govore snimci i sve pronađeno o njegovom mučenju. Mnogo je tragova njegove muke, potom njegovo trovanje, mučenje na klinici, rezanje njegova tijela i druge strahote. Duša me boli zbog bratovih muka koje su mu UDBINI zločinci nanosili, a oni i danas žive nedaleko od ovoga mjesta s velikom nagradom, mirovinom, jer su je dobili usmrćujući našega brata Stjepana i druge nevine ljude bez sudskih postupaka, samo zato što su bili pametniji, daleko vidniji od zamračenih komunističkih UDBINIH spodoba. Gospodo, da biste mogli razumjeti nas, Stjepanovu braću i sestre, pitam vas, kako biste se vi osjećali da sutra ujutro u spavaću sobu vašega sina ili brata provali rulja naoružanih zločinaca i otme vam dijete, brata, uspješnog sveučilištarca u cvijetu njegove mladosti i nikada ništa za 42 godine ne doznate što mu se dogodilo i kako je nestao? Što reći nakon istine i spoznaje imena svih zločinaca u njegovu usmrćenju? Što misliti i govoriti o tim spodobama? Zašto su ti zločinci našemu Stjepanu oduzeli pravo na život? Zašto?
osobno i u ime cijele naše obitelji zahvaljujem dobrim i marljivim ljudima koji su nastojali pronaći pisani trag o tim UDBA-inim zločincima i njihovim zlodjelima protiv čovjekova života. Osobito zahvaljujem gospodinu Romanu Leljaku, gospodinu Božu Vukušiću, gospodinu Janezu Janši, posebno gospođi Alenki Jeraj, potpredsjednici SDS-a, gospodično Evi Irgel, gospodinu Vinku Gorenku, gospodinu Francu Brezniku. Naročito zahvaljujem gospodinu Igoru Omerzu, zahvalno mu čestitajući na njegovoj objelodanjenoj knjizi o našemu Stjepanu, o kojemu će se još čuti i pisati, jer će se u sudskim postupcima o tomu još mnogo doznati i štošta rasvijetliti. Možda bismo jednom o našemu Stjepanu i njegovim učiteljima mogli imati i snimljenu dramu ili slikopis. I na kraju svakako želimo posmrtne ostatke našega brata Stjepana. Hvala vam.